Ne znam kakvi su vama kolači najdraži, meni su omiljeni kremasti kolači. Što više kreme, to bolje. I zato sam danas jako sretna što ću vam pokazati kako se radi jedan od meni omiljenih kolača koji sam nazvala Fantazija kocke. Fantazija kocke zato što vam je ovo turbo kremasti kolač koji se u biti sastoji od dvije tanke onako kore od bilanjaka, šećera i oraha, a između kojih se nalazi stvarno onako jedan debeli izdašan sloj vanilin kreme, povrh svega, debeli sloj slatkog vrhnja. Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako vam se sviđa ovakav način prezentacije video recepta, svakako se pretplatite na Recipeci YouTube kanal, stisnite i ono malo zvono sa strane jer ćete tako uvijek na vrijeme biti obavješteni o svim novim video receptima. Idemo mi na posao. Za početak moramo razdvojiti žumanjke od bjelanjaka i za ovaj recept treba nam ukupno 14 jaja. S tim što naravno bjelanjke ćemo iskoristiti u pripremi podloge, odnosno ovih tankih kora, a žumanjke ćemo iskoristiti za pripremu kreme. Znači pripremite se dvije posude, u jednu idu bjelanjci, u drugu posudu nam idu žumanjci. Sada kada smo sve razdvojili, idemo bjelanjke umućiti u čvrsti snijeg. Ja to radim uz pomoću kuhinskog stroja, a naravno ako ga nemate, uvijek je otvorena opcija da to radite sa običnim mikserom. Kada nam se bjelanjci ovako umute, ne baš skroz do kraja, ali pri samome kraju, procijenite i sami, evo to vam je otprilike već ovako puno zdjela tog snijega, idemo dodati za početak šećer. Znači ja ga dodam obično u 2-3 navrata, znači svakako ga nemojte od jedan put cijeloga staviti, nego 2-3 puta. Isto tako nam treba jedna vrećica vanilin šećera, pa onda možete i njega staviti. Znači i opet miksamo dok se sav taj šećer onako lijepo ne otopi i dok nam cijela ova masa ne postane baš onako fino sjajna i prilično gusta. Tako, evo ga, ovo se jako lijepo omutilo, vidite i sami da je puno ova zjela tog snijega i evo upravo ovakav treba biti. Znači kad ga podignemo on ne pada, nego ostaju ovako lijepo ove vitice na njemu. To je to, u ovom trenutku moram promijeniti vrstu ove metlice jer moramo umiješati orahe, mljevene orahe i nešto malo krušnih mrvica. Sve točne sastojke i za koru i za kremu koju ćemo malo poslije raditi napisat ću vam dolje u opisu videa. Znači, orahe dodajemo ovako, polovicu i krušne mrvice i nastavljam miksati samo sa drugim nastavkom. Nakon umješavanja oraha i krušnih mrvica sa mikserom svakako moramo završiti miješanje ručno zato što se zna dogoditi da na dnu posude ipak ostane onako malo tog snijega od bjelanjaka nepromiješanog sa svim ovim ostalim sastojcima, a to ne želimo. Znači, lijepim kružnim pokretima sve dobro spojiti. Za pečenje ovog biskvita treba nam znači veliki limun pečnice, treba nam jedan komad papira za pečenje koji će naravno obložiti cijelu površinu lima. I da bi se pečena kora puno lakše odvojila od ovog papira, dobro je još malo nauljiti. Radila sam ovaj kolač nekoliko puta, znači svaki puta ako nisam nauljila dodatno papir za pečenje, iako je on u stvari u osnovi masni papir i trebao bi se odvojiti bez problema, to je ovdje nije slučaj, znači svakako ga malo još nauljite, bit će vam lakše, vjerujte. Ako kojim slučajem nemate papir za pečenje, možete peći na alu foliji, znači isto foliju dobro nauljite prije nego što stavite biskvit u ovu smjesu. Jedino ćete teško izvaditi ako budete pekli bez ičega, znači u limu koji se samo namasti i eventualno pobrašni, ovakve kore se znaju stvarno jako zalijepiti i nisam sigurna kako ćete odvojiti. Znači u svakom slučaju ili papir za pečenje ili alu folija. Svu masu koju smo dobili od snijega od bjelanjaka, od oraha, od šećera, vanilin šećera, sada ćemo izručiti na ovaj obloženi lim. Vidite i sami da ovoj smjesi stvarno ima onako prilično puno, što nimalo ne čudi, zato što smo je napravili od 14 bjelanjaka. I naravno cijelu ovu smjesu ravnomjerno rasporediti po cijeloj površini lima. Ako vam se možda čini da ove smjese ima puno, dobro vam se čini, stvarno ima puno, ali bez brige, kako se ovo sad bude peklo, pod utjecajem temperature, kora će se u početku onako malo napuhati, ali onda će isto tako fino i pasti i slegnuti se i bit će taman onako tanka kako treba biti.
Ovako pripremljenu koru stavimo u pečnicu na pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 160 stupnjeva i kora se peče, u stvari više suši, cijelih 50 minuta. Krema za ovaj kolač radi se od cijele 1 litre mlijeka, od onih 14 žumanjaka koje smo razdvojili, dva pudinga od vanilije, šećer, sve ću vam te sastojke napisati dolje u opisu ovog videa. Za početak moramo imati jednu posudu u kojoj ćemo kremu skuhati, neka ona naravno bude dovoljno velika jer kreme će naravno biti dosta. I stavimo zagrijavati otprilike 700 ml mlijeka, a od ostatak ćemo umiješati u žumanjce sa šećerom, vanilijim šećerom i svim ostalim sastojcima. U žumanjke dodamo šećer, svu predviđenu količinu šećera. Ide nam i jedna vrećica vanilin šećera i za početak to izmiksamo dok ne postane onako malo svjetlije žuta masa. U kremicu od žumanjaka i šećera sada ćemo na izmjence dodati puding, znači prah pudinga, pšeničnu krupicu ili griz i ovo preostalo mlijeko. Da provjerimo ovu koru, ideš, ovo se stvarno jako diglo, kako sam vam i rekla, tokom pečenja događat će se upravo ovo. Preostaje još nekakvih 30 minuta pečenja ove kore i mislim da je ovo njezin maksimum napuhavanja što se tiče. Znači, nakon pečenja vidjet ćete i sami kako će ona lijepo onako pasti. Čim ovo mlijeko zakuha, idemo unutra umiješati ovu žutu smjesu. Tako. I sada uz miješanje to naravno skuhati. Kuhanje ove kreme potrajat će nekakvih, šta ja znam, 5 do 10 minuta. Vidjet ćete i sami da je gotova kada se fino zgusne. Nije mi fiksno kuhanje kreme zato što ovisi na kakvoj vatri kuhate kremu. Znači, ako kuhate na skroz onako najmanjoj mogućoj vatrici ili na najmanjoj temperaturi, treba će joj malo duže, ako kuhate na malo jačoj temperaturi, onda će se ona brže skuhati. Ali isto tako vodite računa o tome da ako naglo kuhate kremu, da vam se može zgrudvati. Znači, odlučite sami kako ćete, ako ste dovoljno spretni, ako ste dovoljno brzo miješate, onda možete skuhati i malo brže od ovoga. Evo ga, kremica je kuhana, znači postala je čak onako fino, fino sjajna i dovoljno gusta. Kremu sada moramo rashladiti, znači ona se mora potpuno ohladiti zato što u ohlađenu kremu moramo dodati još cijeli jedan maslac, znači cijelih 250 g maslaca. A da bi se krema što brže ohladila, ja ću je premjestiti u plastičnu posudu, znači i uz miješanje ohladiti. Moramo je miješati da se ne bi gore stvorila korica, zato što ipak je ovo krema na bazi pudinga od vanilije. A ako vam se ne da miješati, nemate volje, nemate vremena, možete prekriti sa prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi na taj način. Nakon 50 minuta pečenja na 160 stupnjeva, mislim da je kora lijepo ispečena, evo ga. Znači, ona se sada u ovom trenu, u zadnjih nekakvih 15 minuta pečenja, čak malo i prije, lagano spustila, što i sami možete vidjeti. Ono što sada moramo je maknuti papir za pečenje koji je ispod. A da bismo to napravili, mora proći barem nekakvih 15 minuta, znači koru prohladiti u limu u kojem se peklo. Ono što ćemo u ovom trenu napraviti, čim smo je izvadili, je to da ćemo nožićem ovako samo proći uz rubove na kojima se kora ipak ovako malo uhvatila za lim, na mjestima gdje nije bio papir za pečenje, znači u samim ovim gornjim rubovima. Ostavimo da se prohladi 15 minuta, izokrenemo je na suprotnu stranu, pažljivo odstranimo papir za pečenje i onda koru režemo na dva jednaka dijela. Ova naša žuta kremica sada se lijepo rashladila, znači i vrijeme je da to spojimo sa maslacem koji je sasvim dovoljno stajao vani, znači na sobnoj temperaturi. I sada da bi se taj maslac ljepše spojio sa kremom, da bi sve to bilo onako još kremastije, maslac ćemo prvo izraditi sa mikserom sa ovakvim spiralicama i tek onda ćemo ga dodati u ovu kremu. I sada ovako izrađeni maslac koji je postao baš onako fino, fino mekan i maziv, ćemo ubaciti u ovu žutu kremicu. Evo vidite i sami da je to sad puno, puno ljepša onako tekstura, nego da smo stavili baš onako cijeli komad maslaca kao kocku u ovo pa miksali. I spojimo. Evo ga, kremica je spojena, kore su se ohladile, kore
cijela jedna kora se ohladila, a da bismo dobili dvije kore, znači moramo samo prerezati po dužini da bismo dobili dvije. Treba nam jedan pladanj na kojemu ćemo to sve skupa izaranžirati, na kraju krajeva i držati u hladnjaku. Pa evo uzmemo pažljivo jednu koricu, okrenemo je na njezinu pravu stranu, stavimo na podložak, polovicu ove kreme nanesemo preko kore. Kreme stvarno ima puno, kako sam i obećala na početku, ovo je stvarno jedan turbo kremasti kolač, baš onako kako ja volim. Znači rasporedimo ovu kremu preko cijele površine ove kore. I vidite sada u presjeku kako je ova korica ispala fino onako tanka. Znači iako se tijekom pečenja diglo jako, ovu veličinu, odnosno debljinu kore želimo dobiti. Kada smo premazali kremom, stavimo drugi dio korice. Lagano pritisnemo dlanovima kako bi se spojila sa kremom i nanesemo ovu svu preostalu kremu. Na ovom kremastom kolaču moguće su modifikacije, nekoliko njih. Prije svega vidjeli ste da je u sastojcima za ove korice, ja sam koristila orahe i po tom mom originalnom receptu doista idu mljeveni orasi, ali moguće da stavite na primjer i mljevene lješnjake, znači bilo koje orašaste plodove, znači dolaze u obzir i mljeveni lješnjaci, mljeveni bademi. Tu se znači sami možete poigrati, da li ćete recimo te bademe tostirati prije toga, lješnjake isto tako. Upravo o tim malim sitnicama ovisi kakav će biti u konačnici okus kolača. Druga stvar koju možete promijeniti, a koja neće bitno utjecati na krajnji proizvod, je ta da umjesto maslaca koji sam ja koristila u kremi i za koji smatram da je stvarno puno i ukusnija krema kad se stavi maslac, vi možete staviti margarin. Znači na vama je, efekt će biti isti i ta masnoća je ovdje igra ulogu da se krema što više onako stisne i da postane kompaktna nakon hlađenja. I još jedna stvar, ja ovaj kolač najčešće radim za tako nekakve malo, ajmo reći, svečanije prigode ili za nekakve obiteljske ručkove gdje nas ima više ili stvarno izdašan ili za Uskrs ili za Božić, znači za koju god svečanu priliku i obično ga poslužujem rezanoga onako na kocke paradesetne tanjuriće. Vi ovo možete napraviti znači u obliku torte, upravo ovako kao što ste vidjeli kako jeste. Možete sve okolo premazati sa slatkim vrhnjem, prigodno ukrasiti i dobili ste tortu. Još jedna stvar, četvrta modifikacija je ta da možete ovo napraviti u okruglim kalupima za tortu, znači da stvarno dobijete oblik torte. U tom slučaju morat ćete se samo isprljati malo više suđa i malo poigrati sa onom biskvitnom smjesom koju ćete morati podijeliti na tri manja kalupa od 22 cm promjera i svaki taj kalup, odnosno svaku okruglu koricu peći zasebno. Znači i to je isto tako moguće. I u ovoj sada fazi ja sam u biti završila ovaj recept, završila sam ovaj svoj kolač. Ono što ću sada napraviti je to da ću ga staviti na hlađenje. Obično ovakve kolače, evo i sada je taj slučaj, radim pod večer ili kasnije popodne, da bi mi oni mogli ostaviti u hladnjaku preko noći, jer tako mi je nekako najbolje. Najbolje se rasladi krema i sve se lijepo onako poveže sa ovim koricama. Možete vi ostaviti recimo u hladnjaku samo na 2-3 sata ako nemate sad baš tako puno vremena pa da cijelu noć stoji. Ne garantiram da će se tako lijepo rezati. Znači pokušajte i vidite sami kako ćete. Nakon hlađenja stavimo gore još onako debeli sloj slatkog vrhnja. Ja obično izmiksam 500 ml slatkog vrhnja. Sve se lijepo premaže i sjeći na kocke. Ako želite možete dodatno gore ukrasiti sa nekakvim ukrasima prigodnim. I to je to. Poslužiti i uživati. Ja se nadam da vam se ovaj recept svidio, da ćete biti s nama i neki sljedeći put kad ćemo opet pripremati nešto fino, slatko i jako, jako zanimljivo. Bog svima, vidimo se!